Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas se želim samo kratko osvrnuti na nešto što se zove trauma prije traume. To je pojava koju držim ne smijemo gubiti iz vida, a jako često ona prođe ispod radara. O njoj jako dobro govori Gabor Mate i puno znanja koja recentno dijelim s vama je zapravo iz njegovog edukacijskog programa Compassionate Inquiry koji upravo pohađam, a to se odražava i na moj rad. Znači, šta je trauma prije traume? Bitno je znati prije svega što je trauma. Trauma nije ono što se dogodilo, znači objektivni događaj, nego je trauma ono što se dogodi u nama, a kao posljedica tog objektivnog događaja. Drugim riječima, dvije osobe mogu biti u identičnoj situaciji i da u jednoj osobi se stvori trauma, a da druga osoba prođe netraumatizirano. Trauma je ono što se dogodi u nama, a kao posljedica traumatičnog događaja. Znači, kada se dogodi traumatični događaj, ključno pitanje je s kim smo razgovarali o tome, ko nas je utješio, ko nam je rekao da će sve biti u redu, ko nas je razuvjerio da smo sigurni i ko nam je na neki način vratio vjeru u svijet, vratio u vjeru da je sve dobro i da će sve biti dobro. Ako ovo izostane, zapravo će se stvoriti trauma u osobi koja je doživjela traumatični događaj. Kada smo to rekli, ono što je jako bitno za razumjeti je također, kada se dogodi zlostavljanje, ono što je ključno pitanje, ovo je potencijalno trigerirajuće, ključno pitanje nije je li se dogodilo zlostavljanje, već kako je moguće da uopće dođe do zlostavljanja u samom startu. Znači, da bi uopće moglo doći do zlostavljanja, osoba mora biti izložena nekom predatoru i osoba mora biti dovoljno nezaštićena da taj predator se usudi djelovati prema toj osobi. To znači da prije same traume je moralo doći do određene diskonekcije, da je osoba već bila odvojena od svog izvora sigurnosti. Bilo da se tu radilo o toksičnom domu, bilo da se radilo o nestabilnom domu ili o nekim drugim teškim životnim okolnostima. Međutim, one su nužna predispozicija da bi uopće posljedično došlo do traumatičnog događaja. Ono što zapanjuje je istraživanje sa dokazanim zločincima i to zlostavljačima djece koji su svjedočili da u grupi recimo od 30 djece oni odmah uspiju prepoznati ono jedno ili dvoje koji su dovoljno nesigurni, iz dovoljno nestabilnih sredina i koji su idealne žrtve. To ne znači da osoba poziva na zlostavljanje, već to znači da postoji onaj neki signal unutar osobe, onaj neki signal nesigurnosti, a koji predatori prepoznaju, koji predatori detektiraju i to gotovo instantno. I upravo zbog toga je iznimno značajno odrastanje u stabilnom domu i u stabilnoj sredini. Evo, to je nešto o traumi i o traumi prije traume. Znači, ključno pitanje je kako je uopće moguće da je do tako nečega došlo. Hvala vam svima na vremenu. Pročitajte u opisu videa raspored edukacija. Oslušajte reklame do kraja, možete raditi sa mnom, a do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!